Opet panika među Binanceovim korisnicima. Danas, jučer, prekjučer, svi živi su počeli u Europi dobivati mailove da Binance Card prestaje sa radom. Više o tome u nastavku. Ja sam jedan od onih koji je dobio poruku i to baš kad sam bio na putu i plaćao sve svoje troškove sa tom Binance karticom. I sad odjednom postavlja se pitanje šta će biti sada, šta će biti sa Binanceom, ili to problem i tako dalje. Binance kao svaka druga mjenjačnica očito će ukinuti jednu od svojih usluga, a to je Binance Card. To ne znači Binance Visa Card, to ne znači da Binance propada, to ne znači da se Binance zatvara. To ne znači da je Binance završena priča, to znači samo da taj dio očito ima neke probleme, da su ih regulatori stisnuli i da će oni očito možda u budućnosti opet pronaći rješenje i opet lansirati neku karticu za svoje korisnike. Međutim, što vi možete napraviti kao korisnik Binance-a? Pa jako puno mjenjačnica, jako puno platformi, jako puno novčanika, kripto novčanika koji već imaju opcije da vi možete trošiti sa karticom svoje kriptovalute bez ikakvih problema. Tržište se samo malo presloži, jedna vrata se zatvore, druga vrata se otvore. Evo najbolji primjer, Tangem, koji je ovdje na našem kanalu sve prisutan. Tangem novčanik lansira 2/0 novčanik gdje ćete vi moći od sljedeće godine svoje kriptovalute trošiti preko Tangem Visa kartice. S jedne strane imate mjenjačnice, s druge strane imate novčanike. Mnoge druge mjenjačnice i sada imaju funkcije koje rade bez ikakvih problema, gdje vi možete držati tamo svoje kriptovalute, dođete u dućan, platite sa karticom, sa Visa karticom od te mjenjačnice, skine vam sa stanja i kud koji, mili moji, nastavite dalje svojim putem. Znači, nije u svijetu da svi prestaju raditi preko kartica, nego Binance je odlučio očito to napraviti taj korak sad u 12. mjesecu, korak natrag, što ne znači da neće napraviti poslije 2 koraka naprijed. Pratit ćemo pa ćemo vidjeti. Ali svakako, ako imate Tangem, onda ste riješili sve svoje probleme u životu, zato jer kažem vam, imat ćete na novčaniku svoje kriptovalute, ne na mjenjačnici, a možete plaćati sa Visa karticom. Onako dok su one na mjenjačnicama zbog te kartice, ne daj Bože dogodi se zlo, mjenjačnica padne, opet ste ostali bez svega, a ne bi bila jedina koja je pala ove godine. Tako da budite oprezni, dobro to raspoređujte po novčanicima, na više mjenjačnica ako ste fan samo mjenjačnica, ako ne držite ništa na novčanicima, poštujem ja i to, ali onda ta svoja sredstva držite na nekoliko mjenjačnica, kužite. Ali ako ste fan ove opcije da imate kriptovalute na mjenjačnici i plaćate sa Vizom, onda bi možda bilo bolje da potražite rješenja kao što su kriptonovčanici koji će vam omogućiti tu Vizu. Tangem je jedna od takvih kompanija, mislim da ima i mnogih drugih, tako da dobro istražite tržište i naravno nemojte zaboraviti, imamo danas 11 novih članaka na kriptoteme.io. Pogledajte i nova videa na kanalu i u 8 sati se vidimo u live streamu.